Evo nekih preporuka za igre s vrhunskim stilom, a prva na redu je Ghost of Tsushima. Ovo je savršeno da pojasnim na šta mislim kad kažem stil. Znači ova igra po pitanju čiste grafike, tekstura i osvjetljenja izgleda fantastično, ali ono što daje dušu Ghost of Tsushima je originalan stil ili estetika. Pogledajte kako su brutalno korištene boje. Svaka okolina ima svoju kombinaciju boja jer u svakoj raste posebna vrsta cvijeća ili stabala. Oni trenuci kad jašete kroz šumu i upijate tu ljepotu igre, ma čista magija. Developeri su sami rekli da su fokus htjeli staviti na prekrasnu prirodu otoka Tsushima, a to se može vidjet u brdo drugih detalja, tipa e, kako možete pomaziti mačke, svirat flautu dok čilate na otvorenom, ili meni najdraže to što možete sami aktivirati puhanje vjetra. U igri nema tipičnog kompasa ili mini mape, nego siznete tipku i onda vjetar puše u smjeru vaše misije. Jedna od najgenijalnijih mehanika ikad napravljenih za open world igru. Plus e, ima još vizualnih trikova kojima developeri ističu japansku kulturu, tipa one mini karsene scene koji izgledaju kao da su nacetane tintom ili oni kadrovi koji prate vaše duele jedan na jedan, a oni kao da su ispali iz samurajskog filma. Ova igra je jedna od onih u kojima stalno udaram screenshotove, te ekspresivne boje i japanska kultura je čine posebno. Iduće želim spomenuti Abzu, igru u kojoj ste ulozi Ronioca koji istražuje ocean i vizualna prezentacija je toliko opuštajuća. A, opet pogledajte te boje, kako je prikazan morski život i koliko raznih riba i drugih bića možete vidjeti, pa onda postoje i drevne ruševine koje možete otkriti. Gameplay je većinski sastavljen od toga da bez stresa uživate u oceanu. Kontrole su jednostavne, većinu vremena ronite ili rješavate zagonetke. A ima jedna fora mehanika gdje se zapravo možete uhvatiti za neku veću ribu, tipa ogromnu ražu, i onda zajedno s njom plivat. Show je. I općenito kad bih mogao pisat abzu u samo par riječi, onda je to ljepota kretanja. Ima nešto fino u tom ritmu kako se i vi i ribe krećete zajedno. Da vam osjeć kao da se i vi dio morskog svijeta. Ajmo dalje na nešto što malo i baca na abzu, a to je Journey. I nije slučajno što izgledaju slično jer je isti tip radio vizuale za obe igre. U Journeyu opet stil nosi skoro sve na leđima, gameplay je vrlo jednostavan, samo se krećete i lebdite kroz pustinju i sve je jednostavno jer je poanta da čilate, da cijenite minimalistički pristup grafici. Neću se predugo zadržati na ome jer smo prošli već sličnu igru, ali Journey je još jedan prekrasan indie klasik za opustice. A još jedan primjer odličnog stila je Sea Thieves, igra koja nije realistična jer pomalo baca na animirani film, ali opet kažem, ne gledam samo tehničku stranu grafike, nego nešto jedinstveno u izgledu. A Sea Thieves definitivno to posiže, dok nešto kao Abzu fino prikazuje podvodno kretanje, ovo se više fokusira na plovidbu jer igrate kao gusar u otvorenom svijetu. I iskreno ovo je jedna od najljepših verzija mora koju sam vidio u gamingu, barem taj dio na površini, ne mogu ni zamisliti koliko su vremena developeri uložili u izadu animacija, jer ovdje se more apsolutno konstantno kreće a, i znam da je to poanta mora u pravom životu, ali a, tvorci su ubacili još više kretanja i valova i sitnica i rezultat toga je da igra nikad nije dosadna. Non-stop možete vidjeti nešto u pokretu. Cijela estetika miriše na avanturu, likovi i okoline izgledaju onako blesavo, a, nešto što bi našli u starijim crtićima, samo 3 d a to je top stvar, jer Sea of Thieves ima šarm piratske avanture, jer možete igrati u multi plejeru i uživat s vašom ekipom gusara. A ovaj odabir mi je zanimljiv Borderlands serijal. Nije klasično predivan kao neki drugi izbori, ali eto, htio sam dat počast Borderlandsu jer izgleda drugačije u žanru pucačina, koje često znaju izgledat slično. serijalima, pa ajmo reći, stripovski stil, jer likovi i okoline imaju deblje crte na rubovima. Iskreno, cijela stvar je idealna za Borderlands jer igre imaju jako otkačenu radnju i smisao za humor, baš nešto što bi očekivao Nać u starijem stripu. I ono, moramo uzeti u obzir da je ovaj serijal popularizirao takav izgled prije nego što uh, su kasnije došle i slične cake kao u The Walking Dead, koji je eto isto bazira na stripu, plus Borderlands se može pohvaliti da ima preko milijardu oružja. Ne, to se ne sprdam, developeri su rekli da trojka ima preko milijardu oružja uh, i eto, svako koje sam ja našao je bilo dosta originalno i stavno fora izgledalo, pa eto, i tu ih moram pohvaliti. Mislim da je dosta vas moglo očekivati ovo među izvorima, a to je kap Igra koja je svima zgrabila pozornost čim je bila najavljena. Sigurno jedan od originalnih stilova u industriji u zadnje vrijeme baziran na vrlo starim crtanim filmovima iz 30-ih, ne samo uključujući Walt Disneya, nego i neke druge crtane. Puni razvoj igre je trajao 7 godina, što se skroz vidi, pogotovo ako bacite malo pogled što se događalo iza scena. Developeri su trebali koristiti stare tehnike animacija. Znate ono, ako ste možda gradili dokumentarce, gdje bi doslovno Animatori nacrtali više poza nekog lika na papir I onda vrtili papire I onda kad ih vrtite uzastopno To izgleda kao kretanje lika E pa to su trebali radit za likove u Cupheadu Mislim, čarobnjaci su ovdje bili na dijelu I e, eto, oživljena estetika Koja postoji od ima 100 godina Skoro od 30-ih I da mi možemo to danas zaigrat Pa nenormalno Ajmo sad popričat o Bioshock igrama I to mislim na cijeli serijal Jer u svim igrama možete naći nešto što je vizualno fascinantno u prve dvije igre imamo poznatu lokaciju gaminga, grad Rapture, koji je kao grad iz 60-ih, samo izgrađen pod morem. Opet igrač smještena u moru, to mi se slučajno potrfilo. Uglavnom, šok i nevjerica, taj podvodni grad je totalno propao i sad svugdje divljaju manijaci. I prve dvije Bioshock igre su fascinantne jer u biti spajaju dvije estetike. Jedna od njih je 60-te u Americi jer je tad vrijeme radnje i to znači old school izgled, dučani jazz, glazba, luksuz, ali to se spa sa horor atmosferom, jer kao što sam rekao u ovom gradu su svi poludjeli, a, vidjet ćete koliko je jezivo kad vidite sjene neprijatelja po podu ili kad čujete bizarne zvukove koje ispuštaju. Malo je drugačija caka i u novijem Bioshock Infinitu gdje istražujete grad koji lebdi u zraku, zgodna fora, manje se oslanja na horror vajbove, ali ovdje još uvijek osjećate kako nešto i kako ne valja u pozadini, tako da opet je kombinacija old school američkih vizuala i nečeg mračnijeg što se događa. A, još bih htio spomenuti Ori igre, Ori and the Will of the Wisps i um, The Blind Forest, sjajni 2D platformeri, imaju prekrasnu viziju, mislim, imam jedan cijeli video baziran na ome, na HCL-u, pa tako da to pogledajte. Uh, odmah vam je jasno koliko je truda i ljubavi išlo u ovo. Developeri su inspiraciju uzeli od animea i posebno su ju pozornost dali prirodi, da šume, pusinje močvare, šta god, da liče na neka čarobna mjesta koja su moćnija od bilo kojeg lika. Ima toliko te tehnika koje su iskorištene ovdje, bolesno ilustrirane pozadine, pa onda a, slojevitost i kompleksnost okolina, a onda obožavam i kako se tvorci igraju sa perspektivom i 3D-om, iako jesu 2D platformeri, puno puta, pogotovo u nastavku, a, ćete moći vidjeti te a, prekrasne ilustracije i prostore u tri dimenzije. Na primjer, u bitnim cutscenama, kad vidite Orija kako leti kroz neke okoline ili prolazi kroz njih u 3D-u i to bude ludo zanimljivo kako, kako Sorry, ovo napravili, nemam pojma, ali da, prekrasno izgleda i ovo po meni je lagan, lagan konkurent uh, industrija animiranih filmova. Uh, Obožavam i opet taj minimalistički sil što i koji vrlo malo pričaju i šta sve treba se iskomunicirati kroz vizuale. I ljudi mislim da je to to. To su samo neki od mojih preporuka za igre sa uh, zanimljivim i vrhunskim stilom. Kažem ovo je sve moje mišljenje nisam uzimao u obzir samo čistu grafiku nego da igra izgleda drugačije da ima. Svoj način prezentacije Eto, bacite u komentarima neke svoje ideje Koje su vama igre ostavile takav dojam I to je to Vidimo se u idućem videu Udarite po lajku, pretplatite se na kanal Hvala, Ćao.